Gospodin Mrkoci već je sa 7 godina razvio ljubav prema kartanju. Počeo je kao većina djece s Crnim Petrom. Zatim je kao aktivni sportaš u ragbi klubu Mladost na putovanjima s prijateljima kartao Belu, a na njihov je nagovor istražio povijest te u nas vrlo popularne igre. Ja sam u penziji već jako dugo, radi svoje invalidnosti. I kada čovjek dođe u penziju, i ako nema hobi, onda će on zahiriti. Taj hobi je mene tjerao da stalno mislim, radim, proučavam. 20 godina istraživanja pretočio je u rad i doktorirao na hrvatskim studijima s temom povijest igračih karata i njihovo korištenje u hrvatskim zemljama. Nitko prije njega u svijetu nije istražio povijest kartanja jedne zemlje. Kartanje je samo onaj dio korištenja igračih karata koji vi radite u svoje slobodno vrijeme. Bacanje karata preko kojih zarađujete novce je hazard. Slaganje karata sami za sebe je pasijans. Neki zarađuju jako puno novaca na to da vam pomoću karata proriču sudbinu. Zatim imate dječje karte. Zatim imate didaktičke karte. Osim istraživanjem bavi se i skupljanjem kartačih špilova. Danas ima kolekciju od 500 komada, a najstarije su iz 17. stoljeća. Koje su se radile na taj način da su radila ih 2 majstora. Jedan majstor je imao žigove, on je bio graver, naredio je žigove, lica i naličja. Drugi majstor je obrezivao papir, lijepio i zatim rukom bojao. Njegov doktorski rad obuhvaća 20 tema. Mi ćemo vam ukratko predstaviti samo 2, takse na karte i kartaške boje. Primjerice, Englezi su krajem 17. stoljeća uveli takse. Cijena je tada bila visoke 2 funte. Na našem području najznačajniji vladari su car Karlo III, Marija Terezija te car Franjo Josip. Zatim je 1881. car Franjo Josip malo dignuo cijenu. Pa je rekao da je za karte potrebno plaćati 15, 60 ili 30 krajcera. Ovo je njegova karta na kojoj se plaćala taksa od 15 krajcera. Kada i gdje su nastale igrače karte nije moguće točno odrediti, ali postoji nekoliko teorija o tome. Kartaške boje koje su došle u Europu imale su islamsko-arapske boje, kalež, štap, denar i mač. Talijanske su jako slične njima. Kvartete su kartaške boje, 4 karte, igrače karte u istom skupu. A na primjer ovo što vam sad prikazujem, to su kvartete pisaca, književnika. Schiller, Goldoni, Goethe, Ibsen, Shakespeare. Većinu primjeraka ovaj Zagrebčanin kupio je na Jakuševcu ili Britanskom trgu i strogo pazi da su proizvedene ili kupljene u Hrvatskoj. Onog časa kad kolekcionar počne razmišljati koliko vrijedi, onda to više nije ljubav. To je onak već posao. To je trgovina. One meni vrijede i ova iz 17. stoljeća i ova koju sam jučer kupio isto toliko vrijedi. Veliki gubici i dobici na kartama zabilježeni su kroz povijest. Tako je i Maksimilijan Vrhovac od zarade na kartama mogao kupiti Stubičke toplice, dok je Samobor izgubljen na kartama. No kartanje je puno važnije kao društvena obiteljska zabava, a i gospodin Mrkoci svaki dan odigra nekoliko partija sa svojom suprugom.